braćo i sestre, ovim pozdravom i odgovorom mi smo ispovjedili vjeru u Isusa Uskrsu. Ovaj pozdrav, mir vama, je pozdrav kojim Isus pozdravlja svoje učenike u dvorani posljednje večere, onoga dana kada se živ pojavio među njim. Mi vjerujemo da se pojavio među nama sad, da je živ i da nam želi dati samoga sebe, svoju prisutnost, želi nam govoriti, želi nam dati svoje tijelo. Isusov grob je prazan, o tome ćemo danas razmišljati. Ali on nije ispraznio samo svoj grob, nego želi ispraziti svaki grob, svakome grobu dati predznak života. I to započima sad, ovoga časa. Želi odvaliti kamen sa našega srca, ući u naš grob, tamo gdje ima mrtvoga, gdje nije živo, gdje ne živimo za ljubav, za Bog. Želi oživjeti nas, našu nutrinu, naše srce. Zato zastanimo, zamolimo Gospodina da ponovo uđe u našu dušu i neka nas pozdravi onim pozdravom život. Neka nam donese mir, oproštenje grijeha, kako bi mogli slaviti njegovo i naše uskrsnuće.